Zbog koronavirusa u Istri su odgođene mnoge sportske priredbe i sve sportske aktivnosti. Evo što o tome kaže čelni čovjek istarskog sporta Mladen Pavičević. Evo nas danas u jednoj netipičnoj situaciji za sportaše i sport uopće. Nalazimo se u jednom od najvećih sportskih centara u Puli, a kako vidite nema ni jednog sportaša niti sportašice da bi se igrao, da bi se bavilo sportom, a to je naravno uzrok ova epidemija koronavirusa, kako u Istri, tako i u cijelom svijetu. Nadamo se da neće potrajati, ali ono što je posebno značajno to je da sportašice i sportaši koji su naučili u sportu se disciplini, strpljenju, snalažljivosti, a naravno i upornosti, evo sve to danas i pokazuju. Kada su stožeri civilne zaštite odredili određene mjere, sportaši su se odmah tome priklonili, razumjeli su stvar, ne vode se nikakva ligaška takmičenja, nema organiziranih treninga, ali su se pobrinuli njihovi treneri da im daju informacije i upute kako da individualno vježbaju, kako da treniraju, kako da koliko toliko drže svoju sportsku kondiciju. One najmlađe su uputili da se bave sportom na način da to rade individualno u prirodi, uz roditelje, hodajući, trčeći, vozeći bicikl. Oni stariji imaju upute sa programima što raditi u svojim sobama, međutim, naravno, ne može se očekivati da to bude trenažni proces onakav kakav bi zahtijevao, naročito u punom jeku ligaških aktivnosti. Ono što je važno spomenuti to je da su u Istri istarski stožer civilne zaštite vrlo rano odredio restriktivne mjere koje sada prate i ostatak Hrvatske i organiziranih takmičenja nema. Mi nismo to željeli ni u trenutku kada je sve to izbilo. Naravno, sve zbog toga što smo mi ipak najbliži onom najvećem žarištu koronavirusa u Europi. Ali evo, sada i ostali nacionalni savezi su prihvatili takav stav. Ukinuta su, odnosno obustavljena ligaška takmičenja. Mi se nadamo da će nešto slično biti kao što je Hrvatski odbojkaški savez odlučio da je završio sa ligom, da je odredio najbolje, a naravno to bi mogli i ostali jer neizvjesnost je uvijek najteža. A ovdje se bojim da ta neizvjesnost može potrajati pa dobrih sigurno 2 mjeseca, možda i 3, a to onda dovodi u pitanje i regularnost daljnjih takmičenja. Da ne govorimo da bi oni koji se bave velikim sportom, da tako kažem, koji igraju lige, oni bi morali početi pripreme nekakve da bi koliko toliko spremni ušli u sportske okršaje. Znači to bi mogli izazvati i povrede, što onda dovodi do novih problema, a mislim da smo toga svi svjesni. Ono što bih još napomenuo, a to je da polazim sa razine Istarske županije i gradova i općina u Istri koji najvećim dijelom financiraju bitno ono što je potrebno za sport svojim proračunima. Možemo očekivati da će ti proračuni morati biti izmijenjeni, nažalost, na niže, jer sredstva s kojima će se raspolagati bit će manja, pa se bojim da će i sport na taj način dobijati i dobiti manja sredstva. Nadamo se da neće, ali moramo i na to biti spremni, pa se onda štedljivo ponašati koliko je to moguće. Kao što vidite i ovdje oko nas lijepo vrijeme, dugi dani, sva sreća da nas je taj koronavirus zadesio u to vrijeme, pa se tako i ponašamo i osjećamo. Pa tako vjerujem da ćemo optimistično prebroditi i ovu krizu i optimistično riješiti sve ono što nam predstoji što se tiče sporta. Svakako očekujemo da olimpijada bude, nadamo se da će biti, bojimo se da će malo pomaknuti, kao što je to i Europsko nogometno prvenstvo. Međutim, život ide dalje, moramo biti zadovoljni, a i svako zlo za neko dobro. Evo, sad imamo malo i mira, možemo neke stvari mirno razmisliti o njima, odlučiti, donijeti konačno nekakve odluke koje će nas u životu opredjeljivati na bolje.
Bilo bi to sve za danas u ovoj ožujskoj emisiji Sport u Istarskoj županiji. Nadamo se da ćemo u travanjskoj emisiji imati mnogo ljepše vijesti. Pozdrav i ugodan vam dan.